Poštovani gledatelji, dobra večer i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Osvrt. Razgovaramo na temu adventskog razdoblja. Gostuje redoviti profesor u trajnom zvanju, gospodin Marko Dragić s Filozofskog fakulteta u Splitu. Dobra večer i dobrodošli. Dobro večer. Naravno, nalazimo se po mnogima u najljepšem dobu godine, adventsko razdoblje. Vi godinama nastojite zajedno sa svojim studentima sačuvati tradiciju i naravno što kažete, živi li ta naša tradicija, kulturna, tradicijska baština baš onako kako spada? Naravno da živi. Zapravo sam advent u svom nazivu od latinske riječi advenio, adventus i tako dalje, znači dolazak, dohodak, početak, došašće. Radi gledatelja koji to sigurno znaju, advent uvijek počinje one nedjelje koja je najbliža svetom Andriji, prvopozvanom, jer je on prvi apostol, zato je prvopozvani. On je širio kršćanstvo u Ukrajini i tako dalje, da se tu ne zadržavamo. I advent traje 4 nedjelje, ali ono što možda vaši gledatelji nisu upućeni do 6. stoljeća, od 4. stoljeća, od kada počinje slavljenje adventa, advent je trajao 40 dana. Dakle, trajao je od svetog Martina, naravno završavao sa badnjom noću, odlaskom na ponoćku. Tek je papa Grgur Veliki u 6. stoljeću izvršio reformu i odlučio da se advent slavi 4 nedjelje prije Božića, a te 4 nedjelje zapravo simboliziraju 4 tisućljeća koliko je prema Bibliji prošlo kako je Bog stvorio nebo i zemlju. Iz tih razloga ćemo vidjeti i u adventskom vijencu su 4 svijeće i svaka simbolizira po jedno to tisućljeće do dolaska spasitelja i otkupitelja svijeta, ali ovo kad kažete najradosnije, da, Božić je najradosniji kršćanski blagdan, ne samo naravno kod katolika, nego i kod pravoslavaca i kod protestanata i tako dalje, ali i drugi narodi slave Božić. Boraveć na terenu vidio sam da recimo i muslimani u mnogo čemu obilježavaju i badnju noć i Božić i tako dalje, tako da je to doista jedan internacionalni, iznimno važan blagdan, a jedan je od 5 najvažnijih blagdana u katoličkoj vjeri. Eto, započeli smo naš razgovor s temom samog adventa. Naravno, sačuvati tu priču o samom adventu, o važnosti tog razdoblja, to je čuvanje na neki način tradicijske, naše tradicijske baštine. Koji su tu izazovi na tom putu? Sačuvati tako nešto, sačuvati sve te običaje koji polako padaju iz zaborava. Uvijek je borba sa zaboravom teška, ali kad je riječ općenito o nematerijalnoj kulturnoj baštini ili tradicijskoj kulturi, koja je i po UNESCO-u najvažnija za identitet naroda i čovječanstva, ali je posebno ugrožena. I to je ta očuvat kulturnu, nematerijalnu, prije svega baštinu, je borba sa zaboravom. No, i kad govorimo o adventu, najradosnijem vremenu, i u tom vremenu prepleću se i radost, nada, iščekivanje, ali i pokora. Zašto pokora? Ovo kad sam spomenuo, kad se advent slavio 40 dana, tada je bio obvezan post, i to 3 dana u tjednu, gdje se moralo, ni mliječni proizvodi se nisu mogli blagovati i tako dalje. Ali mnogi ti običaji koji su sačuvani do danas, oni sežu u daleku prošlost. Mnogi su ostaci još iz predkršćanskih vremena. Jer cijeli advent
obuhvaća nekoliko iznimno važnih spomendana. Prije svega to je Sveta Barbara 4. prosinca, Sveti Nikola Biskup 6. prosinca, Bezgrešno začeće Blažne Djevice Marije 8. prosinca, Sveta Lucija 13. prosinca. E sad, kad pogledate, recimo, Sveti Toma 21. prosinca, Papa je pomjerio spomendan Svetog Tome na 3. srpnja. Ali narod i danas, dakle, tradicija i danas da je Sveti Toma 21. prosinca. Pa makar to i vrhovni poglavar donio neku odluku u narodu, to ostaje živjeti. Tako da mnogo toga još živi u našoj kulturi. Mnogo toga se modificira, ali samo razdoblje adventa je iznimno važno. U njemu, kad govorimo ovo što smo spomenuli, pokora. Pokora se prije svega u naše vrijeme ogleda u odlascima na zornice, to su mise u 6 sati ujutro, gdje ljudi trebaju biti budni, dakle odreći se više sna, podnijeti tu neku pokoru da odu ranije za misu i tako dalje. Ali mnogi običaj, kad krenemo od uopće od priprave za sam Božić, u mnogim mjestima u Dalmaciji ona počinje već od Velike Gospe i od Velike Gospe, recimo u Poljicima, pa i u drugim obližnjim mjestima, broje se takozvane potrice, zapravo po 3 tjedna. Pa onda imate prvu potricu od Velike do Male Gospe, od Male Gospe do Svetog Mijela ili Svetog Mihovila, Mijela, narod tako govori, od Svetog Mijela do Svetog Luke, od Svetog Luke do Svetog Martina, od Svetog Martina do Svete Barbare. Iako je narod u splitskoj okolici najčešće pod utjecajem Bizanta, zove Vara, Vara. Tako da, a opet u sve to je toliko običaja, iznimnu ulogu igraju djeca, toliko je ophoda koji u sebi sadržavaju didaktičnost, određene pedagoške mjere, pa i edukativne funkcije ima, ali sve to opet ima jednu opću socijalnu funkciju, estetsku funkciju. Ljudi su solidarni, druže se. U adventu tradicionalno nema veselja, niti ima svadbi. Svadbe obično završavaju na spomendan Svete Katarine Aleksandrijske 25. studenoga, a u adventu nije običaj da se održavaju svadbe, niti da bude velikih veselja. Evo, sada ste spomenuli djecu i kada kažete za samu djecu u tom adventskom razdoblju, prvo što nam padne na pamet samo darivanje. Gdje to vuče svoj sam izvor? Kod svih spomendana koje smo spomenuli, naći ćemo korijene u životu. Ovdje se radi, Sveta Barbara je starokršćanska mučenica, Sveta Lucija je starokršćanska mučenica. Ovo kad smo spomenuli, dakako i Sveta Katarina, čak Sveta Katarina i Sveta Barbara i Sveta Margareta među 14 Božjih pomoćnika, ali iz njihova života. Sveta Barbara je rođena koncem 80. godina 3. stoljeća. Prihvatila je kršćanstvo, iako je njezin otac bio iznimno bogat trgovac purpurom, otac joj se zvao Dioskur, ali na kraju, kad je otac saznao da je njegova kćerka, a silno je volio i samo je nju imao, čak dok bi on bio na putovanjima, sagradio je za nju veliku kulu da joj niko ne može ni pristupiti i tako dalje. I dok je on jednom bio na putovanju,
ona je od svojih sluga zatražila da na toj kuli probiju i treći prozor, jer su bila samo dva prozora. Kad se otac vratio, pitao je zašto, onda je ona rekla da svjetlost ulazi kroz oca, sina i duha svetoga. Tada je otac shvatio zapravo da je ona prigrnula kršćanstvo, pokušao ju je sam ubiti. Ona je bježala i po legendi naišla je na veliku stijenu, ali se stijena rastvorila. Zato je sveta Barbara zaštitnica rudara. Jako se ona slavi u svim zemljama, kažem, i protestanti je slave, i pravoslavci, i katolici i tako dalje. Ali i sveta Barbara, ona je zaštitnica, recimo, američke vojske, zaštitnica hrvatske mornarice, uopće zaštitnica od nagle, nepripravne smrti, jako, jako važna svetica. I na njezin spomendan običaj je da osoba pregrnuta najčešće bijelom plahtom ide kroz selo i nagrađuje djecu koja su bila dobra. Dakako da su nagrade simbolične, ali i kažnjava djecu koja baš nisu bila poslušna, i to je simbolično. Ali tu imate tu i estetsku, i socijalnu, i pedagošku, i uopće mnogostruku funkciju. Isto ćete vidjeti kad je riječ o svetom Nikoli biskupu, koji je prema legendi vidio plemića u mjestu Mira, gdje je on bio biskup, gdje je prije njega njegov stric bio biskup. Jedan plemić je osiromašio, ali je imao tri kćerke za udaju. No, nije imao novaca da ih opremi, da ih uda. Čak je bio spreman žrtvovati ih, poniziti i dati ih u prostituciju da zarade novac, da se mogu udati, a sveti Nikola biskup je bio bogatoga podrijetla. I onda je on odlučio darovati. Krišom je noću po jednoj legendi kroz dimnjak ubacivao zlatnike, tri noći za redom za tri kćerke. Zato će danas sveti Nikola, recimo u Splitu i uopće u okolici Splita, narod vjeruje da sveti Nikola daruje djecu bogatijih ljudi, jer je on ovdje darovao kćerke od bivšega plemića bogataša, ali će istovremeno narod pričati kako sveta Lucija, i vjeruje se, kako sveta Lucija dariva djecu siromašnih roditelja. Upravo iz tih razloga će djeca uoči spomendana svetog Nikole 6. prosinca ostaviti lijepo, kako to kažu, nalaštrene čizmice i očekuju darove. Ali ćete i tu, najčešće to budu roditelji koji će staviti darove. Djeca misle da je to sveti Nikola donio, ali se zna u čizmici naći ponekad šipka za ono dijete koje nije baš bilo poslušno. Dakle, stalno se prepleću, dakle, da se dobri nagrađuju, loši simbolično kažnjavaju i tako dalje i tako dalje. Tako je kad je riječ nikolinski ophodi, pa i u Dalmaciji, dakako, i diljem Hrvatske, imate Nikolu koji obilazi djecu, to je obično čovjek prerušen kao biskup. E sad, negdje u njegovoj pratnji je Krampus, u nekim drugim mjestima ćemo naći da su pratnji i anđeli, ali je opet namjera da se dobra djeca nagrade, da se ona neposlušna, da ne kažem i zločesta, da se simbolično kazne. Tako da sve to, stalno je tu u tom iščekivanju radosti, ophoda, darivanja, jer 4. prosinca Barbara, samo za dva dana Nikola. I opet imate ophode.
Sveta Lucija 13. Ali Sveta Lucija dariva djecu, rekli smo, siromašnim. Tako da ćete u Kaštelima, u Cetinskoj krajini, Imotskoj krajini i tako dalje vidjeti da čak djeca uveče pred vratima ostavljaju sijeno, jer vjeruju da će Sveta Lucija doći na tovaru. Tako da tovar ostavljaju oni i vodu i sijeno, da tovar može se, da kažemo, okrijepiti. Tradicija svakako živi po svim ovim detaljima koje ste istaknuli. A ono što nas isto tako zanima, svi ti stari običaji, posebno na području grada Splita, oni koji polako padaju u zaborav. Po vama sudeći, koje bi se to zanimljive stare običaje istaknuli? Evo, sada smo spomenuli Svetu Barbaru, Svetog Nikolu, Svetu Lucu, ali postoji li nešto od tih običaja što doista, da nema mlađe generacije, pitanje je hoće li ostati sačuvano? Što je možda vama osobno toliko zanimljivo, a da je nužno i za istaknuti u našoj emisiji? Pa, gledajte, kratka nam je emisija. Samo bismo o Svetoj Barbari mogli nekoliko emisija napraviti, toliko i o Nikoli, i o bezgrešnom začeću, da ne kaže o Badnjaku. Ali evo, kratko... Možda vas vjerojatno i studenti tako zanimaju. Dođe... O da. U tradiciji se zna dogoditi, pogotovo nakon 1945. mnogi običaji su uobičajeni, uvenuli su. Ali to je kao rijeka Ponornica. Opet se pojavi. Vi danas, recimo, u Gračanima kod Zagreba od 1908. ponovo su revitalizirani običaji takozvanog položaja koji se tako naziva poležaj, polaznik ili srećonosni gost na Svetu Barbaru. I to je 20 do 30 mladića ide, bude se uzoru, jer zora je ovo što smo rekli na početku, mi se zornice. Zora u kršćanstvu simbolizira budnost, pripravnost. U zoru je Isus došao, ali je u zoru i krvavi, svoju krv je prolio i otkupio svijet. Zato sva demonska bića gube moć sa prvim pjevom pjetlova. Čim zora nastupi, ni vještice, ni vukodlaci, ni maminjorge, ni orke, ni karakondžle, ni koliko bismo i mogli nabrojati demonskih bića u našoj mitologiji, svi oni gube moć. Ali kad je riječ, tako se to i u Splitu isto događa i u okolici, da se neki običaji revitaliziraju nakon decenija. Samo što u bivšim vremenima se često željelo se iskrivit narodno pamćenje, jer je onda lakše narodom vladati. 900 godina mi nismo imali narodne vlasti. Pa ono gdje se ja bojim kad sa antropološkog stanovišta kad pogledam, ponekad mi se čini, pa kažem to i studentima, kao da su nam nekad i geni malo oštećeni, nestalo je one naše tradicionalne sloge, solidarnosti, druženja, pomaganja, prevelika je otuđenost. Sad kad konačno imamo lijepu našu, zaista malo reći lijepa, najljepša, ali nekako smo se otuđili, zloća, ljubomora, pakost, koje kakvi čudni revanšizmi, nevjerojatno. I tu imamo, ali brana svega, svemu tome jest su upravo te tradicionalne vrijednosti, što je rekao Antun Radić, običaj od davnine, štit su jaki domovine. Dakle, u tim tradicionalnim vrednotama ćemo naći mnoga, mnoga
mnoge odgovore na mnoga pitanja koja nas danas tište. Da, vjerujemo da će mlađe generacije biti tu, da upravo sačuvaju tu uspomenu, tu tradiciju koju iz vašeg odgovora možemo zaključiti da je nužno sačuvati. Ali ono što nas također zanima, kako se bliži i sam Badnjak, tako se bliži i kraj samog tog adventskog razdoblja. Da. I ono što je možda gledateljima nužno istaknuti, eto, primjerice, što je to u Splitu tako bilo specifično od svih tih običaja, pa evo izvucimo samo to božićno drce, da je prvo bilo okićeno u varošu. Koliko znamo o toj samočinjenici? Ama mnogo toga se veže u Split. Split se doista ima čime ponositi, kao i mnogi naši kraje. Ja zapravo ne znam kraja gdje god žive Hrvati, ali ono što našem narodu često se tradicija predstavljala kao nešto što je zaostalo, primitivno i tako dalje. Vi reci, kad pogledate skandinavske zemlje, spomendan Svete Lucije, evo uzimam samo taj primjer, to su nevjerojatna slavlja. Kad pogledate Njemačku, evo sad mi Njemačka, Austrija, Švicarska, treća nedjelja prije Božića su djetinjci, i to treba razlikovati od nevine dječice 28. prosinca, to se mnogi spetljaju. Druga nedjelja prije Božića su materice ili majke nebeske i nedjelja pred Božić su očići. I ćete u tim zemljama koje sam spomenuo toliko vidjeti djece koja idu, obilaze domove i bivaju za to nagrađeni. Kad spominjemo sam Badnji dan, vi ste spomenuli božićno drvce, da. Dosta se uglavnom smatralo da je božićno drvce, prvi put se spominje 1527. u Njemačkoj. U najnovije vrijeme se ipak došlo do podataka da se prije toga spominjalo 1510. u Rigi, u Latviji. 1510. U Hrvatskoj se spominje, u Hrvatskom Zagorju, ne precizira se mjesto, ali kaže se u Hrvatskom Zagorju 1881. Ali prvo gdje se javno spominje jest Split, 1895. u Varošu u obitelji Kaliterna. Dakle, 1895. Kad govorimo o tim modificiranim običajima, tu je opet Split, recimo, prvi put gdje badnjaci koji se uvijek na ognjištu, u kominu palili i s vremenom kako se razvijalo, ljudi nisu imali komine, nisu imali prilike i tako dalje, onda su počeli u štenjacima paliti badnjak. I to je prvi put u Splitu zapisano 1895. također. Poslije toga u Hlebinama na sjeveru Hrvatske 1896. i tako dalje. Ali i taj suk ili drvo koje je stavljeno u peć, ukućani bi klekli, molili, kako to kazivači na terenu kažu, u Splitu su bile obično malo dulje molitve na badnju noć, ali se to drvo polijevalo, njemu se davale antropomorfne značajke. No ono što je posebno bitno, ovo kad smo kazali, djeca, iznimno važna, badnje jutro je uvijek počinjalo gobinjanjem. Gobinjo je jedan rusizam koji zapravo znači blagodat, bogatstvo i tako dalje. Ali to gobinjanje su radile djevojke, krenule bi u zoru i najprije se gobinjala groblja uz djecu. Iznimno, iznimno važan je kult pokojnika. U našoj kulturi, vi danas recimo u Bolonji, ljudi odu na ponoć, ko ostavi vrata otvorena, vjeruju da će im doći pokojnik. Kroz cijelo vrijeme adventa,
pa kasnije i božićnog vremena do Sveta tri kralja, imate koledanje. Ali koledari kad idu, naiđu pored kuće gdje, u kojoj je netko te godine umro, oni se ne vesele, ne pjevaju, oni tiho, dostojanstveno prolaze. Na Korčuli veselari i u istočnoj Hercegovini, Hutovo, Stolac, Trebimlja i tako dalje, isto tako ti veselarski običaj, nazvani po pripjevu Veselo, veselo. Ali u svima njima je dolazak spasitelja i otkupitelja svijeta, veselje, ali duboko poštovanje, paljenje svijeća. Vi danas u mnogim našim krajevima imate gdje se pali svijeća za pokojnike. I stavlja se u prozor, pa onda narod to tumači da pokojnik vidi doći kući i tako dalje i tako dalje. Dakle, sve je tu isprepleteno jer ako ne poštujemo svoje pretke, ni oni koji budu iza nas neće poštivati nas. I to je, vi u jednoj moćnoj Kini imate, tradicija se smatra svetinjom. Pogledajte Ameriku koja za nas možda neke benigne stvari smatra vrhunskom turističkom atrakcijom, pa čuvaju pepelnice od Hemingwaya i što ja znam što sve ne, a mi toliko toga imamo da se imamo zaista čime ponositi. Kad kažu nestaju običaji, da, ali vi ćete i danas u Badnjem danu, točno u podne, recimo u Dubrovniku, su koleda se ispred gradske vijećnice ili na sjeveru u Koprivnici. Gore koledaju za humanitarne svrhe. U Splitu fritule, ne može bez toga nikako biti, bakalar za večeru. Ali se i mnoge suze proliju u Badnjoj noći, misleći na pokojnike. Tu se vežu razni panspermijski običaji, ophodi, obredi, apotropejski, divinacije, sije se pšenica. Evo, recimo, to je ono što, koliko ja znam, u Splitu se izgubi, ako ne i dobrim dijelom izgubi običaj, da se pšenica posije u neku posudu, kao tanjur ili neka druga posuda, i ta pšenica obično se, negdje se ona sije na Svetu Barbaru, negdje na bezgrešno začeće, najčešće na dan Svete Lucije, jer je od Svete Lucije do Božića 12 dana. I ona obično izraste nekih 15 centimetara i u nju se stavljaju božićne svijeće, služi kao ures. To je običaj koji je vrlo jednostavno revitalizirati, koji ne traži nešto posebno. Danas pribjegavamo, nekad se obvezno svijeće pravile od pravog pčelinjeg voska. Danas je to sve opet tvornički, parafin i tako dalje. Da, tako da se tu ponešto izgubilo, ali trajno ostaje ta radost, okupljanje, slavlje i, kažem vam, sjećanje na svoje najmilije kojih više nema. Na naše pokojnike. Naravno, nama bi trebale 2-3 emisije da bismo sve detalje adventskog razdoblja istaknuli. I više. Ali, profesore, za sam kraj, evo, odrasli ste u Rami, živo ste posvetili njegovanju tradicijske ostavštine. Što vas trenutno intrigira? Što možemo očekivati u vašem daljem radnom djelovanju? Ma, mnogo toga sam u životu radio. Ono što je u mojoj karijeri posebno meni drago je sudjelovanje u Domovinskom ratu i što smo stvorili državu. Nismo nikoga napadali, mi se jednostavno branili. Svi ti ljudi s kojima sam bio u ratu su ljudi koji trajno ostaju u sjećanju. Ostaju i neke slike kad u jednom danu vidite toliko i toliko izmasakrirani, ali evo da o tom ne govorimo.
Što se tradicije tiče, treba nastaviti istraživati. Sa svakom, još je Andrić veliki rekao, sa svakim čovjekom umire jedna priča, a sa svakim svećenikom umire jedna povijest. Jer trebamo učiniti sve da to sačuvamo, jer trebamo otvoriti tu krvavu knjigu naše povijesti. Trebamo vidjeti gdje smo to doista pogriješili, kako se te greške ne bi više ponavljale. Ali mnogo toga ćemo u našoj povijesti vidjeti, dakako i grešaka, ali ćemo vidjeti gdje smo se proslavili, čime se možemo ponositi, sve nam to treba biti naukom za buduća vremena. Ne zaboraviti nikada da prošlost uvijek zrcali sadašnjost, ali i budućnost. To je glavna odrednica čuvanja identiteta. Mi moramo, kao svi najnapredniji narodi, tako i mi moramo čuvati svoj identitet i prenositi ga onima koji će biti kad nas ne bude. Profesore, s takvim mislima idemo dalje. Hvala na izdvojenom vremenu i gostovanju u emisiji Osvrt. Pevex te poziva u 26 prodajnih centara gdje možeš kupovati do 36 rata bez kamate i naknade. Iskoristi dodatne pogodnosti uz karticu Pevex kluba vjernosti. Jer tako lako je uštedjeti. Pevex. Ključ ekspert. Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Renomirani proizvođač medicinskih pomagala ima hit proizvod na našem tržištu, a to je zaštitna maska za lice. Maska ne propušta vodu. Može se u kontinuitetu nositi čak do 6 mjeseci. Maska je posebno dizajnirana s bočnim rupicama za cirkulaciju zraka koje su zaštićene pregibima od vanjskih utjecaja. Svaku večer dovoljno ju je očistiti dezinfekcijskim sredstvom. Za potpunu zaštitu preporučujemo upotrebu zaštitne maske za lice uz korištenje DOTS dezinfekcijskog gela koji je prisutan na tržištu u više boja. Gel u sebi sadrži i važne vitamine A, D i E, a idealan je i za nanošenje i dezinfekciju ne samo ruku, već i područja oko nosa i usta. Vrhunska i nadasve udobna maska za lice Dr. Luigi dostupna je isključivo u ljekarnama. Dr. Luigi, vaš najbolji prijatelj obiteljskog zdravlja. Upoznajte Fredija. Pozdravite velikog strašnog Vuka! Njegov čopor treba vođu. Pusije! Dva za jednog. 100% pahuljast. Ti čudovište! 100% opasan. Sto posto vuk. Kusine staru. Poštovani gledatelji, toliko od nas u današnjem izdanju emisije Osvrt. Gostovao je sveučilišni profesor Marko Dragić s Filozofskog fakulteta u Splitu. Do sljedeće emisije, lijep pozdrav!